Ja sam htjela da radim predstavu o Nadi, zato što sam detektovala da sam dio generacije mladih ljudi kojom zapravo dominira beznađe, gdje se optimizam nekako doživljava kao naivnost i kao eskapizam, što ja ne mislim. I onda sam zapravo htjela to da analiziram. Zašto smo društvo gnjeva, zašto smo toliko nezadovoljni, zašto prosto živimo u sredini koja nas toliko tlači da se osjećamo da svakodnevno plivamo uzvodno. Ja to nekako tako detektujem. I onda smo došli u Suboticu i zapravo smo krenuli da analiziramo koliko je to tačno za ovu sredinu, kako funkcioniše ovdje. Ispostavilo se da je identično kao i u Sarajevu, kao i bilo gdje sam to primijetila. I zapravo smo onda se bavili time šta znači živjeti u sredini koja te na određeni način guši i gdje zapravo postoji ogromni nesrazmjer između ambicije i potencijala i onoga što ti sredina daje da se razvijaš i gdje nastaje ta diskrepancija i kako onda bivamo, prosto kako raste frustracija. Time smo se bavili, zašto mladi ljudi ne vide sutra ili kako vide to sutra i zašto je tako mračno. I onda smo krenuli u proces vrlo zanimljiv koji ja do sada nikada nisam radila, ani glumci, čini mi se. Krenuli smo da kreiramo likove iz njihovog okruženja. Napravili smo izbor od desetak nekih inspiracija koje smo onda suzili na pet, pa na tri, pa na jednu osobu, kako s kim. I onda smo zapravo krenuli da razvijamo likove. Potpuno odvojeno, njih četvero se nisu sretali u tom periodu, radili su individualno sa mnom i napravili osnov za neki lik i tek onda se sreli u pozorišnoj sali.